Hrast je zapravo razvojna agencija Vukarsko-Sremske županije. Glavne aktivnosti agencije su dakle područja djelovanja, dakle koordinacija i strateško planiranje, promocija regije i privlačenje ulaganja, razvoj malog i srednjeg poduzetništva, isto tako razvoj ljudskih resursa i razvoj ruralnih područja. Agencija je osnovana 2007. godine s tim da su dobar dio djelatnika prešli iz ranije razvojne agencije, tako da postoji jedan puno duži kontinuitet djelovanja djelatnika agencije od nekakvih desetak godina. Gospodarstvo na području Ukrasemske županije karakterizira veliki udio malog i srednjeg poduzetništva. Dakle, 77% ukupnih prihoda generira se u malim i srednjim tvrtkama. Isto tako oko 80% zaposlenih je u malim i srednjim tvrtkama. Znači da na području Županije egzistira samo devet velikih tvrtki koji doduše generiraju oko 23% ukupnog prihoda. Prije dakle, rata, prije 90. godina, struktura gospodarstva je bila drugačija. Dakle, bilo je više prisutnih velikih tvrtki uglavnom su razvijene nažalost trgovina u velikom velikom dijelu je prisutna zapravo trgovina kao glavni sektor zatim poljoprivreda i šumarstvo građevinarstvo i onda tek dolaze prerađivačke zapravo industrije dio, dio proizvoda su sigurno naših tvrtki prisutni i u srbiji u bosni i hercegovini mislim da postoji puno veći prostor nego što je to sad trenutno situacija i da postoji dakle mogućnost i razvoja i povećanja izvoza na spomenuta područja županija ima jednu vrlo vrlo povoljnu geostratešku poziciju u ovom dijelu europe i mislim da nju treba iskoristiti upravo u tom dijelu dakle privlačenjem stranih ulaganja i na taj način povećavanjem i broja otvorenih novih radnih mjesta i dakle povećanjem proizvodnosti na ovom području. Najvišim dijelom kriza se osjeća dakle u tom um, zatvaranju radnih mjesta, odnosno koje je uzrokovano velikom, ajmo reći, i nelikvidnošću naših tvrtki. Naše tvrtke imaju problema sa konkurentnošću i da će taj problem ulaskom u eu i doći još i više do izražaja i na tom području se treba puno puno poraditi dobar primjer je drvni sektor u drvnom sektoru smo zaista puno i već dugo radimo ovaj, zapravo na, na povezivanju rezultat toga jeste uh, i jedna zadruga klaster drvoprerađivača druga udruga isto tako drvni klaster drvoprerađivača gdje im se kroz uh, razne modele približava dakle broj jedan osigurava mi se kvalitetna edukacija i šansa da se povežu sa potencijalnim i tržištem nabave i tržište prodaje njihovih proizvoda i da se oni između sebe umreže i rade na novom proizvodu zajedničkom proizvodu koji bi onda bio mo, trebao biti dakle plasiran na, na eu tržište radimo i sa školama jako puno i tu stvaramo pretpostavke za budući razvoj neke nove generacije poduzetnika znači sa nekim novim i navikama i kvalitetama, znanjama, vještinama. Vrlo, vrlo važno za budući razvoj županije. Treba smanjiti administrativne svakako procedure i pojednostaviti ih. Na tome se već u Republici Hrvatskoj jako puno radi i ide to u dobrom smjeru. Sigurno da je bitno riješiti probleme nelikvidnosti. Postoje tu brojni instrumenti dakle, financiranja i poticanja, razvoj malog srednjeg poduzetništva, ali treba, ja vjerujem, još dodatno napraviti na nacionalnoj razini da se ta sredstva budu što dostupnija i jeftinija. Mislim da su nove investicije i investitori koji će doći iz drugih dijelova Hrvatske jako važan segment. Treba paralelno privlačiti i strane investicije, ali isto raditi i na stvaranju mogućnosti za investiranje postojećih tvrtki. Pa vidimo zaista regiju kao, kao mjesto um, ljudi koji prepoznaju svoje prilike i uspiju ih iskoristiti na ovom području. Dakle, da mladi nam što više se i obrazuju i, i ostanu živjeti uh, i razvijati ovu regiju kao mjesto jednog kvalitetnog življenja.